Doberman pas je snažni, neustrašivi te prije svega odani kućni ljubimac. Iako se radi o nezamjenjivim osobnim psima čuvarima, oni su također obiteljski psi koji imaju dobar temperament. Kako je to moguće? Prije nego krenemo s listom najvažnijih karakteristika, zamolio bih te da podijeliš ovaj video na svojem Facebook profilu pomoć tipkice podijeli ispod videa kako bi i tvoji prijatelji i prijateljice vidjeli sve o odanim Doberman psima. Slijedi pregled top 8 najvažnijih karakteristika Doberman pasmine pasa. Prva karakteristika, karakter. Karakteristike Doberman pasa izvrsne su za sve ljubitelje životinja koji žele pametnog osobnog čuvara kojeg možete naučiti sve i uvijek će vam biti odani. Doberman psi su zaštitnički nastrojeni, samopouzdani, neustrašivi, energični, pametni, poslušni, oprezni i odani. Koji je najveći problem kod ovih pasa? Ovi psi zahtijevaju ranu socijalizaciju i vlasnika koji će pridobiti njihovu pažnju i naklonost, odnosno biti autoritet. Dakle, radi se o snažnim, lijepim, odanim i zaštitnički nastrojenim kućnim ljubimcima koji štite svog vlasnika i nerijetko preuzmu poziciju alfa člana obitelji. Pogledajmo sada kako se Doberman psi ponašaju prema djeci, strancima i drugim životinjama. Kako se ponašaju prema djeci? Ako ih od rane dobi socijalizirate s djecom, bit će nježni i dobri prema maloj djeci. One na koje su naučeni tretiraju nježno i zaštitnički, tako da mogu biti dobri obiteljski kućni ljubimci i dječji krzneni prijatelji. Osim rane socijalizacije i učenja odnošenja prema djeci, uvijek nadgledajte interakciju djece i psa. Naučite dijete da nikada ne prilazi nekom psu kada pas spava i jede, te da mu ne pokušava oduzeti hranu. Kako se ponašaju prema strancima? Iako ih se druga djeca, susjedi i poznanici često boje, za to nema razloga. Oni su dobri prema onima s kojima su upoznati. S onima kojima nisu, bit će sumnjičavi i oprezno promatrati koje su im namjere. Upravo zato su ove kao odlični osobni psi čuvari. Kako se ponašaju prema drugim psima? Kada se radi o drugim psima i životinjama, tada se njihova prijateljska osobnost mijenja. Naime, oni toleriraju samo druge pse i životinje u njihovoj obitelji. Posebno su dobri prema životinjama s kojima odrastaju. Sve ostale neće nikako tolerirati. Je li Doberman agresivan pas? Doberman je zaštitnički nastrojen pas i odličan čuvar. Ipak izuzetno su pametni i znaju kada napasti, te ne slove kao agresivni psi. Dakle, njihovo ponašanje ovisi o vlasniku i njihovom odnošenju prema psu. Jesu li Doberman psi vokalni? Ovi psi nemaju nikakvu tendenciju za lajanje. Ako su frustrirani, tada će kao i većina drugih pasa lajati češće. Druga karakteristika, koliko dugo živi Doberman pas? Doberman psi žive 10 do 13 godina. Gledaju li već tvoji prijatelji i prijateljice video? Ako ne, podijeli video i s njima, neka nam se pridruže i također ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljica životinja. Treća karakteristika, kako dresirati Doberman psa? Dresura Dobermana može biti poprilično izazovna ako se ne zadovolji jedan uvjet. Koji? Rana i konzistentna dresura je ključna. Uspješna dresura Doberman pasa zahtijeva poznavanje tehnika dresure pasa, početak od rane dobi, upornost i dosljednost, poslušnost i pohvale i autoritet. Radi se također o osjetljivim psima koji nikako neće reagirati na oštre metode dresure i nikako ih nemojte prakticirati jer nećete biti uspješni. Dobermani su pametni psi koji uče izuzetno brzo, tako da nema nikakve potrebe za nekim oštrim metodama. Preporučujem da pogledate video top 10 znakova govora pasa kako biste otkrili posebne neverbalne znakove koje vam vaš kućni ljubimac konstantno daje i adekvatno reagirali na njih. Četvrta karakteristika, briga. Ovi psi su izuzetno energični i vole gotovo sve aktivnosti. Vole trčati, hodati i planinariti. S druge strane, potrebno ih je okupati jednom u pola godine i počešljati dva puta tjedno kako bi im dlaka bila sjajna i zdrava. Peta karakteristika, težina. Ženke Doberman pasa teže 32 do 35 kg, a mužjaci 40 do 45 kg. Šesta karakteristika, visina. Ženke Doberman pasa visoke su 61 do 68 cm, a mužjaci 66 do 72 cm. Sedma karakteristika, jesu li skloni bolestima? Od karakterističnih bolesti svakako valja napomenuti kako je ova pasmina sklona nadutosti koja može završiti kobno. Osma karakteristika, hrana za pse.
Kao i kod svake pasmine pasa, savjetujem da odaberete najbolju ili najisplatljiviju hranu koje su kvalitetne, jer je hrana osnovni preduvjet za zdravlje i ljepotu psa. Dobro, man pas je dovoljno energičan, tako da im uvijek osigurajte dostupnu svježu vodu. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Dobroman psi su dobar izbor ako tražite obiteljskog psa čuvara, snažnog jatojackog psa te pametnog i odanog psa. Dobroman psi nisu dobar izbor ako želite psa koji je prijateljski prema svima i ne zahtjeva pažnju. Slijede slike dobroman pasmine pasa. Slika štenca. Slika odraslog psa. Dakle, ova pasmina pasa svakako ima svoje prednosti i nedostatke. Ukratko, radi se o snažnom, atletskom, tolerantnom, zaštitnički nastrojenom i prije svega izuzetno odanom obiteljskom psu. Ako znaš da još neke karakteristike koje sam propustio u videu imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!